Podsećamo, gost dnevnika je bivši ili sadašnji predsjedavajući, ja više ne znam kako da najavim, u svakom slučaju Denis Zvizdić, to se nije promijenilo, je li tako, gospodine Zvizdić? Da. Gospodine Zvizdiću, dakle, evo, čuli smo, gospodin Škaljić kaže da SDA treba poštivati parlamentarnu većinu. Kakav je vaš odgovor na to? Naravno, ja se u potpunosti slažem da uvijek treba poštivati demokratske principe. Naravno, ne pada mi na pamet da ne poštujem principe koji su utvrđeni i ugrađeni u akta kojima je regulisan rad predstavničkog doma parlamenta federacije. Prema tome, niti sam kanio, niti kanim stajati na putu onim promjenama koje su bazirane i proizvod su zakonskog i poslovničkog djelovanja predstavničkog doma. Zbog toga i začuđuje ta potreba za brzinom koja već graniči sa panikom. Umjesto da se sve ovo što se danas dogodilo podvrgne demokratskoj proceduri većine, ako ona još uvijek je jaka i postojaće u narednoj sedmici na legalno zakazanoj sjednici 2. jula, kada bi to bilo urađeno u skladu sa poslovnikom i zakonskim procedurama. To se radi danas na jednom okupljanju koje naravno već ulazi u moguću sferu djelovanja protiv odredaba poslovnika i zbog toga su svi predsjednici klubova koji nisu učestvovali u današnjem radu najavili da će se obratiti Ustavnom sudu da se odredi o legalnosti današnje sjednice. Hoćete li nastaviti samostalno djelovati zajedno sa strankama koje danas nisu prisustvovale u smislu da ćete doći na sjednicu koja je zakazana za 3. i 4. Da vam kažem, ja sam kao jedini ovlašteni da zakazuje sjednice po poslovniku i da je otkazuje. Ja sam otkazao. Još uvijek ste jedini ovlašteni. Ja sam otkazao sjednice, vanrednu sjednicu koja je trebala biti održana 2. i redovnu koja je trebala biti održana 3. i 4. sve dok Ustavni sud ne kaže svoj stav o legalnosti održavanja današnjeg skupa i naravno odluka koje su danas usvojene na toj sjednici. Suština jeste da je opravdanje onih koji su to danas napravili bila da ne pristaju na prolongiranje zbog važnosti dnevnog reda redovne sjednice, brojnih zakona koje su kao za dobrobit građana federacije trebali biti usvojene, da bi danas odmah na početku sve te sjednice, sve tačke bile skinute s dnevnog reda i bilo se i fokusiralo se samo naravno na smjene, nova imenovanja itd. Dakle, uistinu ovome će sud morati donijeti Ustavni sud. Ako sam dobro shvatila, dakle, još uvijek smatrate da imate ovlasti da zakažete sjednicu, ali ćete pričekati odluku suda? Naravno, dakle, ja imam ovlasti. Ja sam poslaću obavještenje da će sjednice koje su bile zakazane vanredna 2. redovna 3. i 4. da neće biti održane u tim terminima i da će iste biti eventualno održane kada dobijemo konačnu odluku Ustavnog suda. Šta je politička pozadina ovih smjena? Pa ja mislim da je ovo danas što se dogodilo i što naravno nije u skladu sa poslovnikom, a nije ni do kraja korektno, jer smo na kolegiju koji smo održali 22. dakle u prošli petak, dogovorili se da će upravo ova tematika biti razmatrana na vanrednom zasjedanju, da je to bila jedna potreba da se u Brisel kao pošalje poruka da se krenulo sa određenim rekonstrukcijama vlasti u federaciji, iako je svima jasno i domaćoj, je posebno međunarodnoj javnosti, posebno evropskim izaslanicima u Briselu koji dobro poznaju situaciju ovdje, da je riječ o kozmetičkim promjenama. S druge strane, želim samo da dodam još jednu rečenicu. Dakle, parlament federacije je ocjenjen kao najefikasniji parlament u prošloj i ovoj godini, za 30% efikasniji u svom radu nego svi drugi parlamenti na razini Bosne i Hercegovine i uopće u Bosni i Hercegovini. I u tom smislu smjene dakle, nisu došle iz razloga neadekvatnog, neažurnog rada parlamenta. Naprotiv, svi predsjednici klubova, uključujući novo formiranu većinu, su se vrlo pohvalno i na kolegiju, a čujem evo i danas na toj sjednici, izrazili o unapređenju rada federalnog parlamenta, koji je odavno u fokus svog interesovanja stavio ekonomiju i održao niz tematskih sjednica upravo vezanih za unapređenje ekonomskog ambijenta i ambijenta pozitivnog ozračja za investitore u federaciji. Evo, zamolit ću vas samo kratko, molim vas da ne ostanemo dužni. Dakle, gospodin Škaljić, čini mi se, izbjegao je odgovor na pitanje imaju li 66 glasova za smjenu predsjednika i podpredsjednika federacije. Mislite li vi imaju li ih? Kratko, molim vas. Onako, iz perspektive, iz nivoa mog saznanja, mislim da je u ovome trenutku teško povjerovati u to. Gospodine Zvizdiću, hvala vam lijepo što ste bili naš gost.